Dobrodošli! Cilj ovih tutoriala je detaljnije naučiti teoriju vezanu u C# i kako funkcioniraju pojedine naredbe tog programskog jezika. Kako bi razumjeli ove tutoriale morate imati osnovna znanja o C#. Preporučeno je pogledati sve video uratke iz serijala C# zadaci na stranici studirko.com prije gledanja ovih tutoriala. Ako nemate osnovna znanja o varijablama i naredbama, ovi tutoriali vam neće biti od pomoći. U slučaju da želite proširiti svoje znanje ili se pripremiti za ispite iz kolegija kao što su računalstvo ili algoritmi i programiranje, na pravom ste mjestu. U opisu svakog videa, kao i na stranici studirko.com, možete naći prezentacije po kojima su rađeni tutoriali. Preko prezentacija lako možete provjeriti jeste li savladali gradivo koje smo prošli u tutorialima. To je sve za ovaj video. Vidimo se u sljedećem tutorialu.